Svečanim programom u Hrvatskom domu Glina, Srednja škola Glina proslavila je svoj dan škole u petak 28. ožujka 2025. godine. Program je započeo u 17 sati, a ispunio ga je niz dirljivih trenutaka, glazbenih i dramskih izvedbi te prisjećanja na zahtjevno razdoblje koje je škola prošla nakon razornog potresa. Dan škole nikada nije bio vezan uz određeni datum, osobu ili događaj. Povratak u obnovljenu školsku zgradu postao je simbol nade i zajedništva. Upravo zato je datum 25. ožujka, dan kada je škola prošle godine službeno otvorena, proglašen danom Srednje škole Glina. Tijekom dvosatnog programa uz emotivne fotografije i videozapise prikazan je put kroz koji su prošli učenici i djelatnici škole od prvih dana nakon potresa pa sve do povratka u obnovljenu zgradu 18. ožujka 2024. godine. Atmosferu su dodatno podgrijali učenici koji su oduševili publiku prekrasnim glazbenim izvedbama i dramskim točkama, pokazujući svoju kreativnost, hrabrost i zajedništvo. Na samom početku programa nazočne je pozdravila ravnateljica Srednje škole Glina Marija Margušić-Novosel, zahvalivši svima koji su bili uz školu tijekom izazovnih godina. Čovjek nije otok i ne može ni živjeti, ni učiti, ni raditi kao da drugi ne postoji. Ni škola nije otok i ne može niti odgajati, niti obrazovati mladog čovjeka sama. U taj su proces, u izazovnim vremenima koje su iza nas, vrijeme koje danas živimo i koje je pred nama, direktno i indirektno uključeni mnogi. Neizostavni partneri svake škole moraju biti prvenstveno roditelji i obitelji naših učenika. I zato pozdravljam prvenstveno vas, dragi roditelji. Dobro nam došli. No danas su ovdje i naši bivši učenici i njihove obitelji. I to je ono što nas raduje. Onoga trenutka kada napuštaju našu školu, poručujemo im kako su im vrata njihove srednje škole uvijek otvorena. Drago nam je što ste večeras s nama i dobro nam došli. Osim moralne podrške, za nesmetani rad škole nužna je i materijalna podrška koja nam omogućava izvođenje redovne nastave i mnogih naših aktivnosti koje ćete imati priliku večeras i vidjeti. Osim ministarstva i agencija, kao naš osnivač, u tome nam prvenstveno pomaže Sisačko-moslavačka županija, kojom ovom prilikom zahvaljujemo. A u ime župana Ivana Celjaka prenosim čestitke povodom Dana škole. U našim aktivnostima nastojamo povezati školu i lokalnu zajednicu. Ponosni na prošlost i usmjereni na budućnost, našoj djeci nastojimo usaditi upravo te vrijednosti, a u mnogim našim aktivnostima imamo podršku grada. Stoga mi je zadovoljstvo među nama pozdraviti gradonačelnika Ivana Jankovića. Dobro nam došli. Dobro nam došli i svi ostali dragi gosti, a posebno vi koji ste nam na određene načine pomogli u pripremi ovoga programa. Vaš dolazak dokaz je da podržavate našu djecu, njihove nastavnike i našu školu u cjelini. Iza mene se nalaze riječi škola, korak u budućnost. To je naš moto kojim se vodimo. A vrijednosti koje njegujemo svakodnevno nastojimo ugraditi i usaditi u našu zajedničku budućnost, a to su djeca. Ta djeca, uz pomoć svojih nastavnika,
Za sve su nas pripremili večerašnji program i zato vas molim da najvećim pljeskom pozdravite upravo njih. Sretan nam dan Srednje škole Glina i uživajmo zajedno. Podršku školi i učenicima u svom govoru iskazao je i gradonačelnik Gline Ivan Janković, naglasivši važnost škole kao temelja zajednice. Drago mi je da ste večeras ovdje s nama. Pozdravljam sve vas nastavnike, profesore, roditelje, bivše učenike i sve vas koji Srednju školu Glina nosite u svom srcu i u svojim lijepim sjećanjima. Ravnateljica je imala šalabahter, pa je možda bilo malo lakše govoriti. Ja ću malo napamet. Kad sam ja išao u školu, niste smjeli imati šalabahter i valjda je sad to prihvatljivo. Ali evo, s obzirom na umjetnu inteligenciju, chat GPT, sastavke i sve ostalo, vjerujem da je sad šalabahter postao možda i najmanji problem. I sam bivši učenik ove Srednje škole Glina i kad razmišljam o tom periodu, to je uvijek onako sa sjetom razmišljate i sa lijepim uspomenama, jer te 4 godine, kad usporedim, evo, sad ću vam reći, dakle, mislim da sam 2019. godine maturirao, tako je, 2004. 2009. Dakle, od tad je prošlo 2009. sam rekao 2009. 16. Dobro bi došlo. Uglavnom, da rezimiramo, 16 godina je prošlo od tada, ali kad usporedim one 4 godine srednje škole sa ovih 16 godina do današnjeg dana, mislim da su one 4 godine trebale puno duže nego ovih 16 poslije. To je ono što želim reći i svim učenicima i đacima Srednje škole Glina. Taj period jednostavno ostane u sjećanju kao jedan dugi period života, vjerojatno zato što se tad u tim trenucima odrastanja i formiraju osobe i sve ono što upijate formira vas kao čovjeka. A u tome sigurno su upravo naši profesori, upravo ti koji imaju ogroman utjecaj. I zbog toga i danas želim vama iskazati zahvalnost, ali iskazati vam i čast što formirate ljude koji sutra izađu na neki način u svijet. Srednja škola je možda zadnji korak u tom odrastanju, kad iza toga izađete ili na tržište rada ili na fakultete, izađete, možda susretnete se sa surovosti tog svijeta. Upravo iz tog razloga je bitno i bitna je vaša uloga i ja vam u ovim trenucima želim iskazati tu zahvalu. Na neki način srednja škola i sve ono što proživljamo u srednjoj školi manifestira se na naš život poslije i s tog vremena nosimo lijepe uspomene. Pa kao i svi vi, tako i sam nosim uspomene na periode u školi, na lidrana, na natjecanja, na druženja, na velike odmore, onih velikih 15 minuta koji traju danima i satima nekada, jer tu se razvijaju i prijateljstva i prve ljubavi i sve ono što nas dalje u životu nosi. Vidim i ovdje neka poznata i draga lica koji su i meni predavali. Želim vam svima dobro, želim vam svima sretan dan škole i da nastavimo zajedno graditi ovaj naš grad, jer Srednja škola Glina jedan je od identiteta grada Gline i to moramo cijeniti, to moramo vrednovati, to moramo i ponavljati i isticati. Upravo iz tog razloga hvala svima, hvala profesorima, hvala učenicima, hvala roditeljima, hvala ravnateljici, hvala svima vama što sudjelujete u životu grada. Sve ono što radimo upravo i zbog naših budućih naraštaja, a srednja škola je garancija budućih naraštaja. Da previše ne duljim, drago mi vas još jednom da kažem sve skupa vidjeti i želim vam svako dobro vama i vašim obiteljima. Vjerujem da kao i do sad, to nije uopće bilo nikad ni sporno ni upitno, suradnja grada, srednje škole i osnovne škole i vrtića i svih institucija u gradu Glini uvijek je na razini da nam drugi možda nekad malo i zavide. To tako treba i ostati, jer zajedno jedino možemo stvarati i bolje uvjete i zajedništvo i bolju budućnost. Sretan vam dan škole i živjeli!
Dan škole Srednje škole Glina ove je godine bio više od proslave, bio je snažna poruka nade, otpornosti i novog početka, koji su zajedno stvorili učenici, nastavnici, roditelji i cijela lokalna zajednica.